Na gradskom vijeću duga rasprava i to zbog točaka 3 i 4 dnevnog reda koje se tiču umanjenja ugovorenih iznosa zakupa javnih površina za ugostitelje i privatnih prostora grada. Zbog očuvanja radnih mjesta HDZ-o Blaž Pezo predlaže da se mjere o 50% nižem zakupu odnose samo na one koji ne otpuste nikoga od zaposlenih. Grad Urmić je zaključkom gradonačelnika ovisno utvrđenom odnosu na kretanje zaposlenih i zakupnicima koji su smanjili broj zaposlenih na naprijed naveden način jednokratno obračunati razliku za kupnine do punog ugovornog iznosa. Dozvoljeno je smanjenje broja zaposlenih do 20%, zakupnici su obvezni najkasnije do 1. studenoga 2021. godine dostaviti potpisanu i ovjerenu izjavu kojom pod materijalnom i kaznenom ugovorom jamče da neće smanjivati broj zaposlenih na prethodno naveden način. Nisam pristaša da o 50% damo popust DOO-u, odnosno vlasniku, a da on u istom trenutku svoje ljude iz poslovno uvjetovanih razloga ili nekih drugih, govorimo o stalnim zaposlenicima, pošalje na ulicu i onda im kaže dođite mi 1.4. uzet ću vas, a dotad će oni ostvariti pravo na Zavodu za zapošljavanje. Suludo je da mi na razini grada oslobađamo javnu površinu plaćanja, a s druge strane Republika Hrvatska, to opet mi, građani, plaćamo neku naknadu na Zavodu. No rasprava se zahuktala jer postoje objekti koji su poslovali bolje i lošije. Sad naš je cilj da pomognemo što više i što bolje možemo poduzetnicima. Ali svakako imamo i oni koji nisu radili tako, možda su radili 50% od 19. ili 40% ili 30%. Pa ja mislim da bi za takve trebali imati osjećaj i dati im postotak koliko mogu stvarno realno platiti. Nema moga Peza, ovo mu je inicijalna rasprava, ne moja, nego danas, da požuri sa onim povjerenstvom, on, on, u onom ili ne znam kojem sastavu, ne želim tome, da napravimo reviziju u navodnike javnih površina. Ovo što vjerojatno gospodara Vičana Srbi, da se ta preraspodjela nekako otvori, evo, nadam se da u tom smjeru gradska uprava neće ići. Mene zanima da ako možemo i mi sami, od pročelnice saznamo koje to ona modele razmatrala, jer očito znali smo da nam se bliži odluka o visini zakupa najamnina, pa da vidimo koje to ona odluke do sada razmotrila. Poštovani kolega Capor, vi s ovakvim nekorektnim raspravama na koji imate potpuno pravo kao gradski vijećnik, u biti udarate u srž onoga što promovirate, a to je dijalog ovom gradskoj vijećnici. Jer vi nas sada tjerate da ovu odluku sa amandmanom koja je 100% prepirana po zakonski donesemo. To vi radite jer nas provocirate. Nakon iscrpne rasprave Franković je točke 3 i 4 povukao s dnevnog reda. Obzirom da 1. studenog zapravo treba nova odluka stupiti na snagu, ja u ovom trenutku povlačim i 3. i 4. točku, a naša kasa ili kesa ili bušta je puna onoliko koliko smo rekli. Zadali smo vrijednost. Dakle, manje od 50% ne, više treba vidjeti kako i na koji način rasporediti. Za kraj je poručio vijećnicima da ubuduće pročitaju materijale te da će s pročelnicom proučiti sve eventualne nejasnoće kako bi na sljedećoj sjednici donijeli konačnu odluku.